moj mandat koji sam dobio od građana jest da djelujem kada stvari ne funkcioniraju. To je moja odgovornost prema građanima, to je moja odgovornost prema upravljanju ovim gradom. S obzirom da je Zagrebački holding velik i kompleksan sustav, ono što je ključno da bi se desila reforma Zagrebačkog holdinga i da bi Zagrebački holding pružao građanima kvalitetne komunalne usluge, bitno je da cjelokupna uprava dobro funkcionira uz potporu skupštine, nas kao skupštine i nadzornog odbora. Tu je bilo napetosti na relaciji od početka bivših članova uprave i nadzornog odbora, međutim, takve napetosti nisu rijetkost i u drugim poduzećima. Međutim, nakon što smo na javnom natječaju izabrali 3 nova člana uprave i nakon što se oni nisu uopće niti informirali o ključnim temama vezanim uz poslovanje Zagrebačkog holdinga od starih članova uprave, nakon što ih se nije uključivalo u donošenje odluka ključnih za Zagrebački holding, morali smo intervenirati. To je moja dužnost i mi smo to isto tako odmah u tom smislu napravili. To se jednostavno ne može tolerirati. Što se tiče, i sad isto tako mogu reći da od ostalih 3 člana uprave, ono što očekujemo jest u najkraćem mogućem roku, znači u nekoliko tjedana, prezentacija plana poslovanja za sljedeću godinu, koji će onda biti prezentiran i javnosti i gradskoj skupštini. Znači, plan poslovanja koji točno pokazuje na koji način se planira povećati prihode i smanjiti rashode. Naravno, uz konzultaciju sa nama kao skupštinom, odnosno vlasnikom, odnosno predsjednikom vlasnika, to je grada Zagreba. Što se tiče bloga koji je izašao, ja ga iz pozicije gradonačelnika, iz perspektive svih objeda i prepričavanja ne mislim komentirati. Znači, to su, ne mislim ti da je to moja uloga, niti na to trebam trošiti vrijeme. Mi smo im dali više samim uprave povjerenje prije nekoliko mjeseci i sad mislim da ove stvari koje izlaze van više govore o njima nego o nama. Isto tako, ono što želim reći jest da tko god misli, znači pojavilo sad se šire i različite objede o nama da želimo, ili optužbe, da želimo koristiti Zagrebački holding za korištenje vlastitih financijskih interesa, ja potpuno odbacujem takve optužbe i imam ono što mogu reći bilo kom, ako ima ikakve optužbe, neka tuži i mi smo spremni se s time nositi. Neka pokrene bilo kakve tužbe ako smatra da smo mi napravili bilo što protuzakonito. Napravili smo ono što je bilo apsolutno naša dužnost. Znači, moja savjest je čista, moja odgovornost je i dalje velika i moja odlučnost je u tom smislu čvrsta.